Poštovani gledatelji, ovo su Kroinfo vijesti za 9. srpnja. Demokratski savez Hrvata u Vojvodini proslavit će sutra 25. obljetnicu od osnutka. U 17 sati bit će održana svečana sveta misa zahvalnica u Franjevačkom samostanu. U 18 sati slijedi susret s gradonačelnikom, nakon čega počinje svečana akademija u Velikoj vijećnici Gradske kuće. Kasnije u domu DSHV-a slijedi druženje i razgovor. Za ovu je prigodu tiskan svečani broj Glasa ravnice glasila Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini. On sadrži retrospektivu svih dosadašnjih 25 godina i oko 140 brojeva ovoga lista. Katoličko divojačko društvo i Dužijanca naziv je jučer održane tribine u vjeronaučnoj dvorani župe Svetog Roka u Subotici. Na tribini su izlaganja imali doktor sociolog Jasminka Dulić, glavna urednica tjednika Hrvatska riječ, te velečasni Josip Štefković, župnik u Baču. Su bile vrednosti prosvjetne, zatim vrednosti humanitarne, karitativne, pomaganje sirotinji, a isto tako i očuvanje vjerske i nacionalne svijesti. Tribinu je organizirala Udruga bunjevačkih Hrvata Dužijanca i održana je u okviru manifestacije Dužijanca 2015. Zbornik radova s 11. međunarodnog kroatističkog znanstvenog skupa koji je održan 2013. godine u Pečuhu predstavio je jučer njegov urednik dr. Stjepan Blažetin iz Pečuha. Predstavljanje je održano u Zavodu za kulturu vojvođanskih Hrvata. Skup se u suradnji s Filozofskim fakultetom Sveučilišta u Pečuhu i Znanstvenim zavodom Hrvata u Mađarskoj održava svake druge godine, a pored književno-znanstvenih i jezikoslovnih sadrži i etnološke i povijesne teme. U ovom zborniku je objavljeno 40 radova, a posebno su naznačene dvije teme. Jedna je bila posvećena bunjevačkim Hrvatima, onima koji su te godine imali obljetnicu, a druga tema je 20. obljetnica Hrvatskog kazališta u Pečuhu. Iako je snažan voćarski i proizvođački kraj, Tavankut nema vodovodnu niti kanalizacijsku mrežu, kao ni kvalitetnu struju i ceste. Članica Savjeta mjesne zajednice i vijećnica Hrvatskog nacionalnog vijeća Mira Tumbas kaže kako zahtjevi oko 4000 stanovnika za infrastrukturno opremanje sela godinama ostaju neispunjeni uprkos obećanjima. Verovatno većini nije poznato da Tavankut nema vodovod, na primjer. A znamo svi koliko je važno imati vodu, kvalitetno snabdevanje vodom. Kako nemamo vodovod, tako nemamo ni kanalizaciju. Problem u Tavankutu je i jednostavno kvalitetno snabdevanje električnom energijom. To su bili česti prekidi, prilično slab napon. Znamo da Tavankut jednostavno se bavi voćarstvom, ima hladnjače. Znači, potrebno je da imamo kvalitetno snabdevanje električnom energijom. Kako imamo veću proizvodnju, potrebna nam je i veća električna energija. Tavankut je 2002. proglašen najselom, nagradom Hrvatske matice iseljenika, zbog brojne i vrlo aktivne zajednice bunjevačkih Hrvata. Oni čine većinu stanovništva. Predstavnici zajednice povezuju ovu činjenicu sa položajem sela. Da nije bilo u pitanju, znači, namjerno izostavljanje Tavankuta iz političkih pogleda, Tavankut bi sada imao više ulica, asfaltirani, vi to možete izbrojati sada, napreste koliko imamo asfaltiranih ulica, zaista je to nekako za obilaženje Tavankuta, a kako mi to drugačije da shvatimo nego da je to u pitanju sada struktura stanovništva ili šta bi to bilo možda drugo. Najviše aktivnosti u Tavankutu vezuje se za mjesnu hrvatsku udrugu Matija Gubec. Poštovani gledatelji, bile su ovo Kroinfo vijesti.